Tu stižu karate borci iz čitave Hrvatske, ali i iz drugih zemalja starog kontinenta Evrope. Stižu u grad koji se već godinama nalazi na brojnim zemljopisno-sportskim kartama kao grad karatea, odličnih organizatora, izuzetno gostoljubivih domaćina, ali i sjajnih karate boraca koji bogatu povijest ovog sporta na prostorima Virovitičko-podravske županije ispisuju već gotovo punih 5 desetljeća. Mjesni karate klub, koji okuplja više stotina članova, ponaosob onih najmlađih, s ponosom nosi ime grada Virovitice. Riječ je o klubu o kojem se s puno respekta govori i u najvećim sportskim dvoranama diljem svijeta, jer su se oni najbolji iz grada podopitomih obranaka Bilogore, braneći boje reprezentacije Hrvatske na europskim i svjetskim prvenstvima, penjali i na pobjednička postolja, osvajajući zlatna, srebrna i brončana odličja. Riječ je o složnoj sportskoj obitelji, u čije ime će vam dobrodošlicu poželjeti predsjednik karate kluba Virovitica, član upravnog odbora Hrvatskog karate saveza, a odnedavno i predsjednik sportske zajednice grada Virovitice, gospodin Josip Škrabrin. Poštovane sportašice, poštovani sportaši, poštovani treneri, poštovani predstavnici sportskih udruga i klubova, poštovane dame i gospodo suci, poštovani uzvanici, poštovani predsjednici Hrvatskog karate saveza, gradonačelniče, sportski djelatnici, predstavnici sportskih udruga grada Virovitice, pozdravljam vas na 15. međunarodnom karate turniru Virovitica Open 2015. godine. Posebno mi je zadovoljstvo što među nama po 15. puta pozdravljam našeg predsjednika Hrvatskog karate saveza, koji je na funkciji glavnog tajnika Europske karate federacije i do predsjednik Svjetske karate federacije. Nije teško raditi u sportu ako ga volite, a nije teško raditi u sportu ako imate potporu sportaša. Sretan sam i ujedno zahvaljujem u ime sportske zajednice grada Virovitice, našem gradonačelniku, gospodinu Ivici Kirinu, koji je sam donedavno bio sportaš, a sada bavi se sportom volonterski, odnosno kad mu to vrijeme dozvoljava, koji pomaže svim sportovima i svim sportašima grada Virovitice. Zahvaljujem našim sponzorima, tvrtki Viro d.o.o. na čelu sa gospodinom Miharušom. Zahvaljujem Viro Virovitici. Zahvaljujem svim sponzorima koji pomažu sportu gradu Virovitici. Grad Virovitica je poznat po sportu zato što se sportom bavi više od 20% registriranih sportaša. Nešto više od 20.000 stanovnika koje broje u gradu Virovitici, a imamo 2100 registriranih sportaša. Plus oni koji se bave volonterskim slobodno i s ponosom možemo reći da je to grad sporta. Svima vam još jednom puno želju dobrodošlicu, puno zahvaljujem na dolasku i da se ugodno osjećate. Hvala lijepo. Organizatori 15. Međunarodnog karate festa Virovitica 2017. su ogromni sportski djelatnici okupljeni oko karate kluba Virovitica u svesrdnu podršku Hrvatskog karate saveza. Pokrovitelj manifestacije grad Virovitica, sponzori Flora VTC, šećerana Viro Virovitica, tvrtka Šafran, sportska zajednica grada Virovitice, turistička zajednica grada Virovitice, ordinacija doktora Bosanca, hotel Mozart, benzinska postaja Volubić d.o. Gradina, medijski pokrovitelji Radio Virovitica, Virovitički list i portal icv.hr. U ime jednog od domaćina današnje manifestacije Virovitičko-podravske županije, riječ ima pročelnik Upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu i europske fondove, gospodin Igor Andrović. Ja vas sve skupa pozdravljam u svoje osobno ime, u ime Virovitičko-podravske županije.
Mogu reći da mi je velika čast i zadovoljstvo što se upravo ovakav jedan turnir po 15. puta održava ovdje u Virovitici, u Virovitičko-podravskoj županiji. Turnir sa više od 800 sportaša iz 10 zemalja. Sigurno je turnir koji malo koji dan, malo koja županija mogu igrati u Hrvatskoj. Zato čestitam velike čestitke organizatorima, velike čestitke sportašima koji su došli u naš grad, velike čestitke roditeljima koji svoju djecu prate i odgajaju da idu u smjeru sporta i želim vam danas puno uspjeha ovdje u Virovitici sa što manje ozljeda i da se svi sretno radite kući. Hvala vam. Prema broju osvojenih medalja na europskim i svjetskim prvenstvima, prve hrvatske sportske perjanice su upravo karatisti. Uspjeh na međunarodnoj sceni plod je dobrog rada u brojnim klubovima koji djeluju u sklopu Hrvatskog karate saveza. Pred savezom su brojni izazovi, a svi sa nestrpljenjem iščekuju 2020. godinu, kada će u dalekom Japanu na tokijska borilišta po prvi puta u povijesti olimpijskih ljetnih igara izaći i najbolji karatisti svijeta, među kojima će zasigurno biti i hrvatska ekspedicija. Do Tokija čini se još puno vremena, ali u Hrvatskom karate savezu ne misle tako, pa svako natjecanje prilaze krajnje oprezno, jer možda će upravo danas Virovitica potvrditi jednog od potencijalnih kandidata za vrhunske rezultate u Tokiju. Danas, na 15. Karate Festu Virovitica 2017. više od 700 karatista iz 80 klubova iz 10 zemalja, Hrvatske, Italije, Mađarske, Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Njemačke, Rumunjske. Vrhunskom karate spektaklu nazočan je i predsjednik Hrvatskog karate saveza, glavni tajnik Europske karate federacije, te dopredsjednik Svjetske karate federacije. Dame i gospodo, riječ ima gospodin Stjepan Čelan. Teško je bilo što reći nakon toliko godina toga što smo bili odsutni neopravdano izvan olimpijskih, ljetnih olimpijskih igara. Sada je san ostvaren, osobno sam sudjelovao sve u tome skupa, pa znam puno više o tome. Nije bilo jednostavno, međutim, pobjedili smo. Pobjedili smo u jednom političkoj borbi. Zašto vam to govorim? Zato što je sportska politika jednako važna kao što je važna kvaliteta u borbenim tatamima. Mi smo danas u suradnji sa 10 balkanskih država vrlo snažni i politički. To je jako bitno i mi dajemo podršku našem predsjedniku koji u biti izgledao jednu jako veliku političku borbu za koju je potrebno jako puno znanja i jako puno spretnosti i zaobilaženja mnogih problema. Jako je bitno da to znate, da u buduće svi sudjelujete u tome. S obzirom da je tu 10 država, ja vjerujem da će i oni prenijeti to isto u svoje kuće i da će na taj način raditi. To je jako bitno i to je moja osnovna poruka. Što da vam kažem, svih ovih godina ja sam bio nazočan na ovom turniru. Od početka pa do danas. Mislim da nisam bio osnovno tako. Svaki godine sam ovaj put glavni organizator, moj prijatelj Škrabrin i suradnik upravni odbor se je potrudio, ima dosta novosti, ja sam ovo iznenađen što sam vidio, međutim, bit će to dobro, bit će to još jedan dobar korak u hrvatskom karateu i naravno svim onima koji su živjeli u tome. I ja mu se od srca zahvaljujem za sve ono što je učinio i preko kluba, međutim, ima tu nešto što mnogi ne znaju. Karate klub Virovitica, na čelu s njim,
jako puno je pomogla hrvatskom karateu u dosta teškim trenucima, prelomima, gdje su pojedinci htjeli odigrati prljave igre da bi opet prisvojili nešto i da nas vrate opet u prošlost. Nije slučajno da smo mi jedna od najkvalitetnijih država u karateu, zato jer imamo takvu organizaciju gdje su ljudi koji žele napredak, a ne samo svoju osobni problem. Nekada je to bilo drugačije i koja struja je bila na vlasti, ta je imala sve, ono drugi nisu imali ništa. Sada se ipak može i na natjecanju, što je najbitnije, imamo i video u ljubi. Imali smo ga prvi u svijetu, dakle prije od svih ostalih. I danas država manja na evropskom nivou, međutim naš je nešto jače, tako da ćemo, ja mislim, slijediti dobro. Ja se zahvaljujem posebno mom prijatelju Škandrinu i mom prijatelju. Ovaj grad vodi sa ljubavlju, a ne sa mačem i sabljom. Vjerujem da će Virovitica uvijek ostati prijateljica karatera, jedna od najjača uzranica i da će neći biti. Hvala vam. Karate klub Virovitica dio je sportske zajednice grada Virovitice, koja okuplja gotovo 2100 sportaša u 40 udruga u čak 17 sportskih grana. Virovitički sport ima izuzetno dugu, ali bogatu tradiciju, jer su neki poput strijelaca, nogometaša i šahista aktivni već duže od 100 godina. Sportaši Virovitice biti su nekoliko sportskih grana i prvaci države, a neki su poput karatista, branitelji i boje reprezentacije u rukometu, plivanju i streljaštvu. Prošlog vikenda Virovitica je bila domaćin 22. međunarodnog sajma gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede, Viro Expo 2017. Idući vikend završavaju 13. međunarodni virovitički kazališni susreti. Početkom veljače gradi bio domaćin međunarodnog kadetskog turnira rukometnih nada. A danas je pred nama novi sportski događaj koji donosi pregršt uzbuđenja. U ime pokrovitelja grada Virovitice, 15. međunarodni karate fest Virovitica 2017. otvorit će gradonačelnik Virovitice, nekadašnji član karate kluba Virovitica, koji danas volontira radeći s najmlađima kad god mu se ukaže prigoda. Dame i gospodo, riječ ima gospodin Ivica Kini. Liebe Freunde, liebe Gäste, herzlich willkommen in Stadt Virovitica Zentrum Halle in Mitoschulen. Želim vas sve skupa lijepo pozdraviti i šta drugo da vam kažem. Vidjeli ste što se dešava s karatem u zadnjem vrijeme. Naravno, moje čestitke i nakon dužeg vremena, nakon silne borbe, karate je postao olimpijski sport. To je dobro za sve, jer to je sport koji najmanje traži i s kojim se može baviti svatko. Od 5 do 105 godina. Zato čestitam svima ovdje, i sucima, i vama, trenerima, i roditeljima koji trošite svoje vrijeme i svoju djecu učite najbolje života. Čestitam gospodinu Stjepanu Čelavu, nije bilo jednostavno. Izborili smo se da imamo ljude s ovih prostora da možemo utjecati na Svjetskoj karate federaciji i da neke stvari možemo dovesti na ovaj prostor. Mnogi od naših zemalja ljudi su bili nepoznati. Hrvatskoj karate nikada nije bio na većim nogama i na većim uspjesima i zbog toga još moj dan početi i predsjednik Hrvatskog karate saveza, ali i Europskog karate saveza, gdje se tajnik i Svjetskoj federaciji, što ste napravili iskorak i da omogućili da u svakom najmanjem mjestu ljudi mogu trenirati karate. Karate se može trenirati u sobi, a karate vam ne trebaju uvjeti, jer karate traži samo jednu stvar. Traži volju, znanje i ono što se zove upornost. Zato ja vama najmlađima čestitam što ste ovdje, odavljam sve karatistice i karatiste, želim vam dobar turnir, sucima želim dobro oko i dobre procjene, jer ono što mladi sportaši, malena moraju učiti, a to je pravilnost, u sportu i fair play.
Ono što moram reći, danas, evo, trebali smo početi raditi ovu sportsku halu, evo i sam Josip je rekao, imamo veliki interes klubova, mi smo grad gdje se većina stanovništva aktivno bavi sportom. Gradu gdje je veliki broj registriranih sportaša, rekreativaca i upravo zato želimo graditi jednu halu veliku koja će biti multifunkcionalna kako bismo mogli ostvariti ove velike probleme. Još jedanput zahvala svima vama, organizatorima Karate klubu Virovitica, zahvala svima koji su sudjelovali oko toga i proglašavam ovaj Karate Fest otvorenim. Živjeli! Domaćini iz Karate kluba Virovitica već po tradiciji pripremili su i prigodne darove za naše goste, upravitelje i sponzore koje će uručiti predsjednik Karate kluba Virovitica, gospodin Josip Škrabrin. Prvo priznanje, prvi poklon za predsjednika Hrvatskog karate saveza, glavnog tajnika Europske karate federacije te dopredsjednika Svjetske karate federacije, gospodina Josipa Čelana. Prigodan poklon i za pokrovitelje, za grad Viroviticu, za gradonačelnika Virovitice, gospodina Ivicu Kirina. Već godinama jedan od glavnih sponzora je tvrtka Flora VTC. Prigodan poklon za direktora tvrtke Flora VTC, gospodina Željka Iharoša. Naravno, ovu manifestaciju pripomogla je i sportska zajednica grada Virovitice i za sportsku zajednicu također prigodan poklon. Prigodni pokloni pripremljeni su ambicijni poručeni naknadno i šećerani Viro Virovitica te koordinaciji doktora Bosanca. 15. Međunarodni karate fest Virovitica 2017. je otvoren. Svim sudionicima želimo puno uspjeha, a za najbolje u 90 kategorija osigurane su i medalje. Sretno! Thank you.